Ej, plava navijačka ruljo! Držite se! Stiže bomba koja potresa svijet nogometa. Danas ćemo zaroniti u priču koja zvuči kao film, ali je čista stvarnost našeg topnika, Brune Petkovića. I prije svega, ako ste ljubitelj nogometa i ne propuštate novosti, kliknite sada na gumb za pretplatu i aktivirajte zvono da ne propustite ništa što dolazi. Zamislite samo, mladi talentirani momak, pun snova, suočava se s preprekom koja bi mogla srušiti bilo kakvu nadu. Govorimo o našem asu Petkoviću i ponudi koja iskreno zvuči više kao ucjena. U nedavnom intervjuu otkrio je da su mu u Hajduku Splitu, kad je bio samo dječak, tražili novac od oca da bi mogao igrati. Da, dobro ste čuli. Ali Petković je od malena pokazivao da nije za šalu. Dječak je imao žara, odlučnosti i, iznad svega, ponosa. I što mislite? Rekao je veliko ne Hajduku i odlučio ići drugim putem. I nije li sudbina imala veće planove za njega? Sada, godinama kasnije, Petković nije samo postao veliko ime Dinama Zagreb, već i nacionalni heroj, vodeći hrvatsku reprezentaciju do visina na svjetskom prvenstvu. Njegov gol protiv Brazila? Taj gol je za povijest, osiguravši nam mjesto u polufinalu i kasnije brončanu medalju. Dok Petković daje predstave na terenu, pokazuje i da je čovjek izvan njega. Bez oklijevanja je priznao da ima malih problema s vremenom, kasneći na treninge. Ali, hajde, tko nije? Na kraju ova priča o Petkoviću uči nas nečemu vrijednom. Pravi talent se ne kupuje, on se dokazuje dan za danom na terenu i izvan njega. A naš Petko je to s počastima dokazao. Pa, što mislite o ovom otkriću? Šokantno, zar ne? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i ne zaboravite. Nogomet je na terenu srcem i strašću, a toga naš Petković ima napretek. Ne zaboravite ostaviti like, pretplatiti se na kanal za više bombi poput ove i naravno aktivirati zvono. Do sljedećeg puta, navijači!